Konferencija je sazvana iz razloga što su svi sajmovi u Republici Hrvatskoj i dalje zatvoreni. Nema ni jednog egzaktnog podatka da se je bilo ko u Hrvatskoj zarazio na nekom od sajmova. Druga vrlo bitna stvar je da se svi sajmovi, odnosno sajmovi koje zastupa naša udruga, odvijaju na otvoreno. To su sajmovi koji se odvijaju na velikom broju kvadrata, tako i na ovaj sajam gdje smo se sad sastali, svaka sajamska priredba se održava na otprilike 200.000 kvadrata. Na takvom prostoru je gotovo nemoguće ne održavati i ne primjenjivati sve mjere koje je stožer propisao, a u cilju zaštite od koronavirusa. Gotovo je nezamislivo da sajmovi na otvorenom, kao što je i naš sajam, ne mogu raditi, a veliki centri gdje je daleko veća populacija ljudi mogu raditi. Ono što je za Popovački sajam bitno, mi smo poljoprivredni kraj, Lonjsko polje, i imamo još uvijek jedan veliki dio i socijalne, a i ekonomske komponente.